dragi ljudi, hvala vam srca. Evo, još jedan put hvala svima koji su dobri ili da smo večeras ovdje s vama. Izuzetno smo počašćeni, evo, da smo u sklopu festivala, međunarodnog festivala Čipke ovdje na Pagu. Zajedno večeras ovdje s vama i da imamo svoj koncert. Pag je uvijek doživljaj za srce i dušu, kako za nas umjetnike, tako i za vas koji ovdje živite i pogotovo za vas koji dolazite u posjet i koji ovdje se odmarate na Pagu. Hvala od srca svima! A kako iščekujemo hrvatsku reprezentaciju i utakmicu, onda jedna pisma koju večeras od srca posvećujem.